Rijeka Krupa. Mislim, ovo mjesto je stvarno posebno, teško uopće riječima opisati. Neko ko vidi ovo samo na fotografijama i snimkama, ne doživi taj osjećaj boja, mirisa, opuštanja. Pa u Svetom pismu Gospod kaže: ja sam izvor i kod mene pije neće nikad ožednjeti. E tako je za nas ova rijeka Krupa. Meni ovo mjesto predstavlja gdje se ja mogu opustiti, uživati u prirodi, a nekima koji žive ovdje, koji su odrasli, praktički rijeka predstavlja život. I sad da nije ovdje rijeke i to zero polje, a gdje bi mi živili, kako? Nema tu, imamo i proizvodi za hrane, ima i livada za sjeno i tako, ima gore, ali je. Ovo je ovdje i opet osvježava, mi kad najvruće je tu, ima ovaj, stalno, ono, ne presušuje krupu nikad. Kažem, samo njeno prisustvo nam pomaže da u svakom našem pogledu života. Ljudima, što kaže, nose je svojim kućama. Ovdje polja koja su blizu manastira navodnjavaju se sa ovom vodom i tako da trudimo se da je zaštitimo, da je očuvamo, da ostane ovako kakva jeste. Ali unaprijed gledati da mladi mogu doći ovdje i da imaju na čem zdravom živiti. Da ovo ne uništavamo, jer ovo je iako parkom prirode, ali ovo je Bogom dano da se to treba i sačuvati. I volio bi da i moje djeca da imaju mogućnost ovdje, brate. Jer ovo nema nigdje. Meditacija bez nekog truda, jel? Svaki skok i svaki zaron je priča za sebe. Radim na rijekama zadnjih 8 godina i dalje se tome ne možeš nadiviti. Pogotovo kad usporediš sa nekim drugim dijelovima svijeta ili zemlje, shvatiš da stvarno da živiš u malom raju. Jel? Strašno je uopće pomisliti da neko želi ovo minjati ili nagrditi. Da će raditi centrale, da će ono maš. Kome treba struje? Ne treba ovdje nikom, pa ima sad u stvari mogućnost solarne te i svega. Nego ovo bi trebalo znači plaviti sve.